Poštovani gledatelji, dobar večer u Županijskom impulsu i nazdravlje vam Badnji dan. Za sami početak donosimo čestitku župana Nikole Dobroslavića. Poštovani sugrađani, dolazi nam Božić, naš najljepši kršćanski blagdan. Božić nam nosi poruke mira i ljubavi, zajedništva i solidarnosti i okrenutosti obitelji. Božić također najavljuje novo svjetlo i novu nadu. Želim vam, dragi sugrađani, da blagdanske dane provedete u miru i zadovoljstvu sa svojim najmilijima. Sretan vam i blagoslovljen Božić. U tjednu za nama uručene su stipendije za studente i učenike Dubrovačko-neretvanske županije za akademsku godinu 2023-2024. S jedne strane, daroviti učenici i studenti kao i učenici i studenti koji se obrazuju za deficitarna zanimanja, a s druge, župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslavić. Razlog potpisivanje ugovora za dodjelu stipendija. Ja dolazim iz Dubrovnika i u Dubrovniku pohađam medicinsku srednju školu i obrazujem se kako bi postala medicinska sestra. Ovo je moj prvi put da sam dobila stipendiju od županije i vrlo mi je drago da sam to dobila jer smatram da će mi pružiti neke bolje prilike tijekom mog školovanja i da će ti moći omogućiti nešto što nisam mogla prije. Oni koji nisu bili u mogućnosti prisustvovati potpisivanju ugovora poslali su svoje roditelje koji nisu skrivali sreću. Pa sam danas potpisivala ugovor o stipendiranju za čer Ema Zubović koja studira na Prehrambeno-biotehnološkom fakultetu u Zagrebu, kategorije nadarenih studenata i trenutno zbog obaveza na fakultetu naravno nije mogla prisustvovati ovaj svečanom potpisivanju. U svakom slučaju ovo su vrijedne financijske potpore za tako nadarene studente i njima svakako vjetar u leđa da nastave tim putem i dalje studiraju vrijedno i u budućnosti rade doprinesu ovom društvom u svojim područjima. Ona je napredni učenik, izvrsnost, ima sve 5.0 od kada je krenula u školu i zahvalio bi se na dobivenoj stipendiji jer sigurno će joj vrijediti. Za isfinancirati još ovaj četvrti razred pa onda fakultet i što već ide. I mislim da je ovo učenicima jedna vrsta nagrade za njihov trud, izvrsnost. Gimnazija Dubrovnik. Gimnazija Dubrovnik, četvrti razred, maturant. Više o samim stipendijama rekao je župan Nikola Dobroslavić. Stipendija jedna je za nadarene učenike i studente, druga je za deficitarna zanimanja. Ukupno stipendiramo 102 korisnika stipendija. To je vrijednost od nekih 130.000 eura godišnje. Upravo smo potpisali 42 nova ugovora. Od toga je 35 ugovora za učenike i studente, za darovite učenike i studente, a 7 ugovora za deficitarna zanimanja. Dobroslavić je istaknuo kako se na ovaj način želi potaknuti učenike da se opredjeljuju za deficitarna zanimanja. Naše mlade ljude da se opredjeljuju za medicinska zanimanja. Imamo sada trenutno na stipendiranju 15 doktora medicine i 21 medicinsku sestru. Evo, time pokušavamo pripomoći da se riješi problem deficitarnih zanimanja u zdravstvu. Potpisivanju su prisustvovali i zamjenik župana Joško Cebalo te pročelnica Upravnog odjela za obrazovanje, kulturu i sport Jelena Dadić-Račić. Proteklog tjedna održana je prva u povijesti sjednica Županijske skupštine na kojoj se glasovalo elektroničkim putem. Bila je to i prva sjednica na kojoj se primijenio novi poslovnik koji je kod oporbe izazvao burne reakcije. Razgovarali smo sa županom Nikolom Dobroslavićem koji kaže kako se pokazalo da novi poslovnik nije ništa narušio. 17. sjednica Županijske skupštine ostaće zapamćena po mnogo čemu, između ostaloga i po korištenju tableta, ali i po primjeri novog poslovnika. S odmakom od nekoliko dana župan Nikola Dobroslavić kaže kako je zadovoljan te da su se izmjene pokazale ispravnima. Kao što se vidjelo, nije izmjena poslovnika ništa poremetila u radu skupštine. Svi su imali mogućnost
govoriti, komentirati, što je naravno i cilj na svakoj skupštini, da se čuje glas sviju. Dnevni red je bio opsežan, sjednica je trajala čak 9 sati, a župan kaže kako je oporba donekle zloupotrijebila novi poslovnik. Točnije vrijeme iskoristila za prikupljanje političkih bodova. Malo je bilo, ajmo je nazvat, zloupotrebe poslovnika, ali to je isto tako očekivano. Malo je produljilo sjednicu, međutim, to je način na koji smo se navikli, a i moramo se naviknuti. Pravo je oporbe da malo to politizira, oni žele biti vidljivi, mi jesmo vidljivi jer svaki dan radimo svoj posao, imamo puno projekata pa se onda vidi na tim projektima što se radi. Na sjednici je bilo i nekoliko spornih situacija poput prepirke između HDZ-ovog i SDP-ovog vijećnika. Pa jeste li mogli otići vi? Ne znam, malo, pomaknu se malo, alo, slušaj me, nemoj mi govori da sam glup, samo malo, rekao mi je da sam glup čovjek, nemojmo se ovako razgovarati ovdje. Da, naravno, ali ga opomenite, prije istirajte ga vanka, neće o meni govoriti da sam glup čovjek. Pazi malo, znaš, što pričaš. Na samoj sjednici je više vijećnika prozvalo predsjednicu Županijske skupštine Terezinu Orlić, koju su spočitavali što se navodno nije držala poslovnika i puštala vijećnika da govore izvan teme. Dobroslavić kaže kako smatra da je ona odlično obavila svoj posao. Napokon, evo, cijeli mandat to funkcionira jako dobro i naravno da je i predsjednici malo teško kad vijećnici imaju tako agresivne istupe, nastoje napokon i nju zbuniti i nije lako se tu postaviti. Ona želi, što je razumljivo, i mi svi želimo da te sjednice proteknu bez puno opomena, bez, nadamo se da neće nikad biti isključenja ili prava na govor ili isključenja sa sjednice, to nam nikome ne treba, a možda bi oporbi to bilo drago jer bi onda ponovo skrenuli pozornost javnosti. Inače, na ovoj maratonskoj sjednici donesen je i proračun županije. Sljedeće zasjedanje bit će za najviše 3 mjeseca. Skoro 8,5 milijuna noćenja i 2 milijuna dolazaka. Turistički su to rezultati na području cijele županije koji su predstavljeni na sjednici Skupštine turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije. Predstavnici svih sektora prilično su zadovoljni, a prema 2024. gledaju optimistično, no s dozom opreza. 2023. bila je izazovna zbog situacije na globalnoj razini, ali je polučila iznimno dobre rezultate. Jedan je to od zaključaka prve sjednice Skupštine županijske turističke zajednice. Predsezona koja nije protekle godine bilo i vrlo dobra posezona su pokazale da je zapravo enogastronomija, aktivni turizam i manifestacije vrlo prepoznatljiv brend na stranim tržištima i to je ono što sam i malo prije govorio na skupštini, nešto što su trendovi nakon COVID-a i što zanima turiste i kako pogledati i nešto više od samog Dubrovnika i samog grada Korčule i vrlo koristi našoj županiji. Skoro 8,5 milijuna noćenja i 2 milijuna dolazaka zadovoljavajući su rezultat pogotovo u usporedbi s prethodnom godinom. Naglasak je stavljen na pred i po sezonu u kojima je rast puno primjetniji, ali na sve poželjniji aktivni turizam. Posebno se time ponose u Orebiću. Sam naš položaj je taj koji je razlog više, plus naša marketinška djelovanje. Marketinško imamo normalno u Vignju surf, imamo Svetog Iliju 961 metar gdje su svi za planinarenje za to. Imamo staze outdoor u suradnji sa ostale tri turističke zajednice Pelješca, razvijamo outdoor. Tako da nudimo i u pred i po sezoni, imamo i tri naša festivala, festival kapetana prvo u nas, pa imamo festival Okusa, pa festival Soli, isto sve u suradnji sa druge tri turističke zajednice Pelješca. Turisti su nešto kraće boravili na našem području nego proteklih godina, sa 4,6 na 4,2 dana u prosjeku, no to se pripisuje globalnim trendovima. Hotelijeri i agencije nisu krili zadovoljstvo sezonom iza nas, a za onu sljedeću su, kažu, spremni i optimistični, no s dozom opreza.
moramo gledati uvijek geopolitičku situaciju, dosta je tu situacija napeta, ajmo tako reći, inflacija nam je uvijek tu, energenti koji su naravno uvijek rastući, međutim, raduje nas oporavak tih dalekih tržišta, majs poslovanja, ono je bilo jako pogođeno u doba korone i to nam je u biti osnova za ovu predsezonu da možemo je izvesti na pravi način. Porast poslovanja je dobar indikator za rekuperaciju cijelog tržišta i poslovanja agencija. Vjerujemo da je dobra odskočna daska za 24. Najave su jako dobre. Cijene više nisu neki faktor. Ljudi su navikli na razno razne oscilacije u cijenama i zbog financijske i ekonomske situacije u svijetu. Međutim, usluga će uvijek biti usluga i ona uvijek mora biti kvalitetna. Godinama se govorilo kako je za našu županiju cjelogodišnji turizam teško postići zbog slabe povezanosti s drugim svjetskim destinacijama, no i zračne luke dogovorom s Ryanairom dali su povod za visoka očekivanja od sljedeće godine. Veliko povećanje možemo očekivati u predsezoni i posezoni. Sam utjecaj u postotnom nekom smislu ne očekivam preveliki na špicu sezone, tako da pogotovo što ste bili govorili na majs turizam, nadam se da će biti lakša pristupačnost Dubrovnika kod destinacije. S optimizmom u sljedeću godinu gleda i predsjednik Skupštine, inače župan Nikola Dobroslavić, poručuje kako će za našu županiju ključni biti projekti prometne povezanosti. Evo vidjeli smo da je, što se cesta tiče, objavljena javna nabava za obilaznicu Orebića, što je važno i za sam Orebić i za tu buduće povezivanje prema Pelješkom mostu, ali naravno i nadovezano na Luku Perna koja će biti nova veza prema Korčuli. S visokim se očekivanjima gleda i prema većim projektima poput brze ceste do aerodroma ali i autoceste. To bi nam, kaže župan, bitno doprinijelo ravnomjernom turističkom razvoju svih dijelova županije. Šestu godinu zaredom na krajnji jug stigla pošiljka od 10 tona jabuka. Riječ je o donaciji Vukovarsko-srijemske županije. Jabuke su otišle u ruke 80 udruga i zdravstvenih ustanova s područja cijele Dubrovačko-neretvanske županije. Prije 14 godina iz Dubrovačko-neretvanske županije pokrenuli su sad već tradiciju slanja narančina u Vukovarsko-srijemsku županiju, a prije 6 godina počelo je s pošiljkama u suprotnom smjeru. Sa sjevera na jug stižu tone jabuka. To je jedan način kako iskazati prijateljstvo, partnerstvo, suradnju, dobru, razumijevanje između dvije županije i nastojat ćemo da se ta praksa održi. Mi ovu pošiljku raspodjeljujemo na 80 adresa. To su i udruge koje se bave dobrotvornom djelatnošću, to su zdravstvene ustanove, to su domovi za starije, to su učenički domovi, to su dječji vrtići. Vukovarsko-srijemska županija i Dubrovačko-neretvanska županija se vole javno. Jedan od dokaza je upravo i ove akcije. Ovo nije samo međusobno darivanje, ovo je uistinu vrijeme kada naše službe, naše odjele županijske pa i ustanove koje funkcioniraju pod okriljem županije, njihovi ljudi koji ih vode, njihovi djelatnici dođu kroz dan ili dva ili tri koliko budemo na ovom području i u uzvratnim posjetima. Uistinu se razmijene mnoga iskustva i sasvim sigurno to doprinosi boljim rezultatima svih ovih spomenutih kako odjela i ustanova. Svatko ima neke svoje specifičnosti i puno toga se može u toj interakciji naučiti. Iz udruge Lukjernica oduševljeni i počašćeni vrijednom donacijom. Dočekali smo je s radošću i prvo i lijep je dan da se mogu i lijepo podijeli, a drugo svake godine je to običaj iz Vukovara Dubrovniku, a Dubrovnik opet merančine, jel tako, nosi u Vukovar. I mislim da je to jedna lijepa suradnja, pogotovo za udruge koje evo, ovo im puno znači, nemaju. Kako bi rekla, ljudi očekuju i Božić proslavi pa i ove jabuke će im doći dobro da napravi malo štrudela ili bilo što drugo. A ja što se tiče mene, ja ću napraviti štrudel mojim korisnicima i odnijeti im lijepo udrugu i oni će doći uzeti jabuke i eto, podsjetit će nas na Vukovar.
Dolazak Vukovarsko-srijemskog župana na krajnji jug bio je dobar povod i za razgovor o drugim temama. Imamo suradnju između naših turističkih zajednica, naših odjela za turizam. Imamo suradnju razvojnih agencija, javnih ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode, odjelima za poljoprivredu, odjelima za zdravstvo. Evo, to su sve načini na koji razmjenjujemo iskustva. Iz Vukovarsko-srijemske županije pohvalili su gostoprimstvo najjužnije županije i poručili kako će teško biti uzvratiti istom mjerom, jer standard je postavljen dosta visoko. U nastavku slijedi blok vijesti s najvažnijim obavijestima s područja cijele županije. Župan Nikola Dobroslavić izabran je na četvrti dvogodišnji mandat za predsjednika udruge Jadransko-Jonska euroregija. Osim izbora upravnih tijela udruge, jednoglasno su prihvaćena programska i financijska izvješća te dogovorene buduće aktivnosti i inicijative. Skupština je ratificirala dvije deklaracije o makroregiji za Sredozemlje te usvojila prijedlog o usvajanju tematske radne grupe Jadransko-Jonske regije kao poveznice za organizacije mladih u Jadransko-Jonskom bazenu. Načelnik općine Konavle i predsjednik Hrvatske udruge općina Božo Lasić nazočio je utorak u Virovitici sastanku premijera Andreja Plenkovića sa županima te predstavnicima udruga gradova i zajednice općina. Teme sastanka bile su Zakon o upravljanju nekretninama i pokretninama u vlasništvu Republike Hrvatske, financijska potpora jedinicama područne samouprave za podizanje kvalitete obrazovanja te industrijska tranzicija Hrvatske, jačanje regionalnog gospodarstva. Ovog tjedna izdaje se nova elektronička vozačka dozvola Gen 2. Redizajnirani su grafički elementi zaštite, a uveden je i novi dodatni element zahvaljujući kojim je otežana mogućnost krivotvorenja. Ipak najveće modifikacije su one na hardverskoj komponenti koje se odnose na beskontaktni čip s najmodernijim operativnim sustavom i kriptografskim mehanizmom. Cijena izdavanja nove vozačke dozvole ostala je nepromijenjena. Ovaj dokument građani mogu zatražiti elektroničkim putem uz korištenje elektroničke osobne iskaznice ili fizički u svim policijskim upravama i postajama koje obavljaju upravne poslove. Božićni koncert mješovitog zbora Župe Svetog križa u Dubrovniku održat će se na blagdan Svetog Stjepana utorak 26. prosinca u 20 sati u Župnoj crkvi. Ovim koncertom obilježit će se 95 godina neprekinutog djelovanja pjevačkog zbora u Župi. Na koncertu će uz zbor nastupiti i gudački kvartet. Nakon sjednice Skupštine turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije razgovarali smo sa direktorom turističke zajednice Julijom Srgotom, koji nam je rekao više detalja o ovogodišnjim turističkim rezultatima. Sa osvrtom na ovu prošlu godinu turističku, koliko ste zadovoljni, je li se neki dio županije posebno isticao po turističkim rezultatima? Pa moramo biti jako zadovoljni. 2023. je bila kudikamo izazovna sa svime što se događalo u sezoni, raznih izjava, cijena, ako se sjećate. Svi smo to vrlo zaboravili, brzo zaboravili, ali zapravo kad smo zaključili godinu bila je i više nego dobra. Predsezona koja nije protekle godine bilo i vrlo dobra posezona su pokazale da je zapravo enogastronomija, aktivni turizam i manifestacije vrlo prepoznatljiv brend na stranim tržištima i to je ono što sam i malo prije govorio na skupštini, nešto što su trendovi nakon COVID-a i što zanima turiste i kako pogledati i nešto više od samog Dubrovnika i samog grada Korčule i vrlo koristi našu županiju. Kad ste dolazili na samu poziciju direktora, rekli ste da želite malo više razviti taj Pelješac, naše otoke. Mislite li da ste u ovoj godini to uspjeli? Pa moram reći da je vrlo primjetna suradnja u odnosu kakva je bila možda nekih prijašnjih godina i potičemo lokalne turističke zajednice, kao što sam malo prije rekao, da više manifestacije kvalitetnog ranga promoviraju, organiziraju. Mi se uključujemo, pomažemo jako puno, a interesantno je u aktivnom dijelu turizma gdje su vrlo dobra povratna informacija sa emitivnih tržišta gdje stranci stvarno gledaju kako u toj predsezoni i postsezoni iskoristiti, maknuti se iz
destinacija poput Dubrovnika i Korčule ili Splita koje su tijekom ljetnih mjeseci, ajmo reći, jako prenatrpane i jednostavno imaju veći kvalitet u manjim destinacijama. Tu se i odmore, spoznaju nešto novo, vide stvari, a mi imamo jako puno toga za ponuditi. Može li naša županija stvariti onaj cjelogodišnji turizam i kakvi su vam ciljevi za 2024? Pa i za 24. i za 25. i za dalje, jer to su dugoročni projekti. Ako se sjećate, uvijek je bio problem ako nema letova, hoteli ne žele raditi, a onda govore avioprijevoznici ako nema hotela i restorana, kome ćemo dovesti goste. Ali evo, činjenica je da se dogodilo i to da je u jednom dijelu i nedostatak radne snage, tako reći, pomogao hotelijerima da uzimaju radnike što stalnih sezonaca, što na stalni radni odnos. Pa imate velike grupacije koje su, s obzirom da imaju dovoljno ljudi, spremne i držati hotele i otvorene. Imaju naravno i za koga. Trend se, ajmo reći, okrenuo. Sa Frankfurtom smo krenuli što se tiče povezivanja zime. Neću više govoriti o pred i post sezoni jer tu stvarno nema smisla previše financirati što sa stajališta nas ili turističke zajednice grada ili zračne luke, ali zima je ono što je vrlo bitno. Ako imamo zimu, imamo zapravo cjelogodišnju godinu. Ryanair je, ajmo reći, otvorio ta vrata i ključanicu i evo, kao što je gospodin Maslač malo prije spomenuo, jako puno pregovora ima i za 25. godinu i veselimo se jednim dobrim budućim suradnjama s njima, a i idućim periodima i dobrim turističkim sezonama. I nadam se da se više nećemo uspoređivati sa 2019. godinom. Možda samo za kraj osvrt na budžet turističke zajednice županije. Kakav je bio u prošloj godini, koliko ste zadovoljni i na što ćete trošiti novce u 2024. Pa evo, kao što ste vidjeli, preko 700.000 eura smo prebacili protekle godine u ovu. Punjenje je bilo jako dobro, ali ne smijemo zaboraviti da je novim zakonom iz 2020. godine Ministarstvo turizma razgraničilo poslove regionalnih, lokalnih, turističkih zajednica kao i nacionalne. Mi smo dobili nešto značajnija sredstva, ali daleko više posla, ali s obzirom na sredstva koja mi imamo, mi to možemo. Poštovani gledatelji, pratili ste Županijski impuls. Do sljedeće nedjelje. Lijep pozdrav!